Dragi vjernici, dragi mladi, vidjeli ste danas u Evanđelju, Isus daje autoritet 12-torici. Kakav autoritet? Da izgone zloduhe, da ozdravljaju, da liječe, da propovijedaju. I nećete vjerovati, danas više nego ikad potrebni su nam apostoli, svećenici, koji imaju vremena naći za ljude kojima je potrebna molitva oslobođenja, ozdravljenja, razgovora, ispovjedi. I zaista je velika potražnja. I nekada mi zaista nemamo vremena dovoljno izići u susret svakome od vas. Međutim, ne smijete zaboraviti jednu stvar, da ste vi svi kršteni u ime Isusa Krista, da ste isto dobili autoritet protiv zlih sila. I znate što danas imamo problem? Da je puno vjernika koji trebaju pomoć, pogotovo u ovome zbunjenom, sekulariziranom svijetu gdje su se ljudi otvorili različitim zlim duhovima, zaista u potrebi. Međutim, imamo problem što je se sve svelo, ajmo se javiti nekom svećeniku. Dakle, kako i gdje da presjećemo to zlo, da ne dolazi do tolike potrebe. Jer da nas ima 100 u Zagrebu svećenika koji bi primali vas na razgovore, molitve, oslobođenja, mislim da bi falilo još uvijek. Ali Gospodin nas je želio naučiti nešto drugo. Da probamo mi kao vjernici, sami presjeći već unaprijed zlo. Na koji način? Dakle, možemo li mi neprijatelja pobijediti ukoliko uopće ne poznajemo protiv čega se mi borimo? I zašto je onda toliko ljudi nemirno? Zašto je toliko ljudi zbunjeno i u sebi samima podijeljeni, rastrgani? Trude se biti vjernici, ali itekako osjećaju te mračne sile, te borbe koje ih vuku unazad. Nažalost, neki to i ne primjećuju da su u vrtlogu zla. I kako si pomoći? Neke stvari morate, sunca, i vi sami naučiti. Kaže Sveti Augustin, nemirno je srce moje dok se ne smiri u Bogu. I blago se onom koji je pronašao Boga. Znači, njemu je sve onda u Bogu. Međutim, moramo priznati sami sebi da se u svima nama odvija ona duhovna borba. Želimo mi biti dobri, želimo biti sveti, želimo pobijediti zlo, ali nekada ne ide. Zato je važno da vidimo u ovome mračnom svijetu protiv čeg se mi to borimo i kako se borimo. Prvo je taj unutarnji osobni sukob u našem srcu koji svako od nas odvija tu borbu. To je jedno područje koje morate naučiti u razlučivanju tih mračnih sila i dobra. Drugo je kultura u kojoj živimo, društvo koje itekako utječe na nas. I treće je ona duhovna razina, duhovni svijet koji postoji, a mi ne vidimo. Žalosno je da je danas zlo, Sotona, relativiziran kod nekih ljudi. Ne treba ga ni preuveličavati, ali on postoji. I to ćemo vidjeti sad kad malo razlomimo ove 3 stvari. Prva ova dimenzija u kojoj trebamo proučavati, prvo je sebe i svoje to podijeljeno srce. Mi smo dobili jedan najljepši dar, a koji se zove dar slobode. Nažalost, mnogi taj dar slobode iskoriste krivo. I mi donosimo odluke uvijek, ali te odluke nisu uvijek dobre i pobožne.
Često mi sami naginjemo zlu. Vidjet ćete da Bogu nije stalo da niko zgriješi, da niko propadne. Dao nam je slobodu. I u poslanici Galačanima 30. poglavlje od 15. retka lijepo tamo kaže: danas pred tebe stavljam dobro i zlo, život ili smrt, biraj. Svi mi ovdje u crkvi nazočni svakodnevno biramo između dobra i između zla. Najjači su mi oni koji žele blagoslov, a u svom svakodnevnom životu biraju zlo. Kako? Dakle, mi biramo život ili smrt. Bog želi da svaki pravednik koji u njega vjeruje živi. U knjizi Mudrosti kaže: ne trčite za smrću stramputicama života svojega i ne navlačite na sebe propast djelima ruku svojih. Nekada sami svojim slobodnim izborom navlačimo propast. Svi mi primijetimo nekada u startu da smo u srcu u toj borbi podijeljeni između dobra i zla. Ono dobro nas privlači Bogu, zlo nas uvijek odvlači. To nije samo da se to događa meni i tebi. O tome je govorio i sveti Pavao kada kaže u 7. poglavlju poslanice Rimljanima: zbilja ne razumijem što da radim. Ta ne činim ono što bih htio, nego što mrzim. Ta ne činim dobro koje bih htio, nego zlo koje ne bih htio. Jadan li sam čovjek. Puno puta mi imamo tu želju, odluku da činimo dobro, a na kraju završimo, činimo neko zlo. Zato je jako važno, evo prvo što trebate naučiti, bdjeti nad tim svojim podijeljenim srcem. Svi mi otkrivamo te dvije sklonosti, prema dobru i zlu. Nekada se oni putevi miješaju. Važno je boriti se i težiti onom što me privlači Bogu, što me približava Bogu. Svi ste vjerovatno čuli onu priču o dva vuka. Svako od nas u sebi, kao ta podijeljenost dobra i zla, u sebi hrani dva vuka. Jednog dobrog i jednog zlog. I onda je neko postavio pitanje: ako je borba između ta dva vuka, koji će pobijediti? Pa kaže: onog kojeg hraniš. Zato je jako bitno, dragi mladi, čime se vi hranite, čemu se vi otvarate. A ono što sam malo prije rekao, ako vidiš da te zlo okružilo, ako vidiš da te salijeću različite zle sile, one dolaze preko nečega. Nešto si negdje otvorio, ili nekome u grijehu, ili nečemu drugome, ali one ne dolaze i ne mogu ući u tebe na silu, nego onda kad ti pristaješ na njih. Pazi čime se hraniš. Pazi kojeg vuka njeguješ u sebi. Da na kraju u tebi ne pobjedi zlo. Zato je ta borba podijeljenog našeg srca, ali mi smo tu oni koji bdijemo. Gospodin nam je dao slobodu, biraj. Želiš život ili smrt? Na tebi je. Ono drugo što još treba obratiti pozornost, a puno utječe na nas, mi živimo u ovome svijetu, nemamo drugo vrijeme, tu smo, takvo je kakvo je, poprilično moralno izopačeno, poprilično antivjerski raspoloženo vrijeme, nije uopće zgodno možda nekakvo vrijeme za vjernika i tu postoji nešto što se zove negativne društvene sile. Dakle, kad pogledate ovo što se sada radi u svijetu, točno vidiš da su neke stvari krivo nasađene. Da se neke stvari uporno forsiraju, nameću. I to se zove kultura smrti.
Ivan Pavao II. Je to rekao u svojoj encikliki Lijepo evanđelje života, da mi živimo u kulturi smrti. Pod tim je mislio na te negativne društvene sile. Otkud nastaju te negativne društvene sile? Od pojedinaca, od njihovih osobnih grijeha i ideja. Tako da puno papa je o tome govorilo u svom pismu Pomirenje i pokora. Papa je rekao da pojedinci mogu biti uvjetovani, poticani utjecajima od stranih sila, negativnih čimbenika nametnutih u ovome društvu. Internet je jedna društvena sila. Neko je izmislio, napravio. Možemo je birati, koristiti za dobro, a možemo i za zlo. Kako onda jedna internet društvena, na primjer samo navodim, sila može utjecati na tebe u borbi duhovnog rasta i okrećanja od zla? Ako jedan mladić ima problema sa pornografijom i u sebi je podijeljen u srcu i bori se da iziđe od te pornografije, je li njemu internet olakšao da pobjedi zlo ili mu je ta društvena sila internet pomogla da jednim klikom razvija i dalje svoju ovisnost tako ludom brzinom? Sjetite se kako su se brzo snašli u koroni, kladionice. Kad se nije moglo više ići unutra, brzo su osmislili aplikaciju kojom ti jednom klikom iz kreveta kockaš se i trošiš sve što imaš. Da nema toga, da li bi se lakše oduprao grijehu? A da ne moram sad širiti tu temu društvenog grijeha. Dakle, možemo nazvati taj nekakav kolektivni grijeh utjecaj na sve nas. Jer zašto? Ako vi gledate knjigu Postanka, Adam i Eva imali su svoj osobni grijeh. Svako od njih osobno odlučio jesti to voće i jedno i drugo biti neposlušni. Međutim, mi ćemo i dalje, ako idemo čitati knjigu Postanka, 11. poglavlje, sjećate se onih svih ljudi koji su se dogovarali i htjeli isto učiniti sve skupa, naći sebi nekakav zajednički odnos gdje su zajednički zapravo zgriješili protiv Boga. I jako je lako naći na puno mjesta u Svetome pismu gdje imamo zajedničke grijehe koje zapravo nisu samo kao što je kod Adama i Eve, da su individualno zgriješili. Tu vam je dovoljno navesti da je to Boga toliko naljutilo u tom 11. poglavlju da je pobrkao jezike svim narodima koji su gradili Babilonsku kulu, jer su se svi bili zajednički okrenuli protiv Boga. I vidite, neko sad može reći, joj, šta on priča, ovo, ono, moglo bi se to proširiti, ta tema, međutim, jako je važna, sunca moja, duhovna ekologija. Gdje si ti, čime se natapaš, što unosiš, s kim se krećeš, gdje izlaziš vani. Puno toga mi kupimo na svim tim područjima. Mi to sebi priznali ili ne. Ali postoji ta duhovna ekologija. Ako mi ovdje dišemo sad svi čist zrak, bit ćemo zdravi. Ali ako je zagušen, zatrovan, mi ovdje svi udišemo isto. Ne može vjernik udiše jedno, nevjernik jedno. Zato kažem, postoji ta duhovna ekologija. Kada je taj zrak čist, mi cvjetamo, napredujemo. Ali kada smo u okruženju ljudi, sistema, društva, vi pogledajte, ako bi sada vi koji imate možda iznad 25. podijelili se negdje u generacije, vi iznad 25. i ne znam, ovi od 40. i sad tinejdžera od, ne znam, 17, 15 godina postavili isto pitanje neke moralne norme, vidjet ćete da bi odgovori drastično bili različiti. Ono što bi bilo ovima u 25. možda nekakva pitanja o moralu ili vrijednostima, možda bi
bilo 50-50%, ovi stariji bi možda bili 90%, a ovi mladi su za sve otvoreni, sve prihvaćaju, kultura, prihvati kulturu smrti, to su ti ispirali mozak u školi, ispirali su ti na ulici, kroz New Age, kroz ostale stvari i što mi imamo danas? Pitam vas, jel utječe kultura smrti, što Ivan Pavao II kaže? Utječe, jer kako jedno dijete kojemu se puni glava od prve godine, kroz slikovnice, kroz sve, o nekim stvarima, kad dođe u 18. 19. može imati zdravo viđenje i razlučivanje. A o tome ću govoriti u 3. stupnju gdje trebate itekako voditi računa. I mnogi će se danas, prihvaćajući kulturu smrti, prihvaćajući kolektivne grijehe ovoga svijeta, hvaliti još kako su moderni. A mi smo i dalje primitivci koji ne razumiju. Hvala Bogu, puna crkva primitivaca. Ono što je možda najteže je ta duhovna borba, sfera koja se nalazi, koju mi ne vidimo. Ok, znamo, u nama borba, naša osobna podijeljenost, naginjemo dobru i zlu, plus utjecaj ovoga svijeta, kulture, kolektivnog grijeha, tako ga mogu nazvati, ne znam da ne bi neko pogrešno protumačio, ali ona duhovna sfera koju mi ne vidimo, a postoji. Sada, Isus je jasno o toj sferi govorio i on je jasno vidio. Sjećate se onog prizora u Svetome pismu kada postavlja pitanje učenicima koje postavljaju svakome od nas, što vi kažete, tko sam ja? I Petar hrabro govori, ti si sin, pomazanik Božji, tralalala, i točno čovjek odgovorio. I bravo. Ali onda mu Isus nadodaje jednu riječ. To što si ti rekao sad, to ti nisi mogao znati, niti si to ti rekao, nego ti je moj Otac dao, nadahnuo te da kažeš to. Razumijete? Drugim riječima, Isus mu na jednostavan rječnik hoće reći, ako si pogodio to tko sam ja, nije ti to rečeno od tvoje krvi i mesa, nego te Duh Sveti nadahnuo da me prepoznaš, da kažeš. Znači vidimo, Isus prepoznaje duhovnu sferu, da je Duh Sveti nadahnuo Petra. U istom tom poglavlju, u dalje nastavku razgovora, isti Petar se zalijeće kada se počinje pričati što Isus treba proći. Da treba trpiti, patiti, umrijeti, a on kaže, o ne do Bog, Gospodine, ti to ne smije se tebi dogoditi. A šta Isus strogo i oštro kaže, odlazi od mene Sotono. Znači Isus ne kaže Petru da je Sotona, nego ono što progovara preko njega. Znači čas vidimo sferu duhovnu Duha Svetoga koji govori, odjednom Isus se okreće i kaže odlazi od mene Sotono, jer je shvatio to što Petar govori nije nadahnuto kao onaj prvi odgovor. Nije nadahnuto Duhom Svetim, nego Sotonom. To je ta duhovna sfera o čemu vam govorim. Neprestano nas nešto nadahnjuje. Neprestano nas nešto potiče. Sad, koliko smo uspješni da bdijemo i da prepoznamo kao Isus, kad govori preko nekoga Duh Sveti, kad preko nekoga govori vrag. Ono što za one koji možda misle da to nije tako, Sveti Pavao je davno upozoravao u poslanici Efežanima pa kaže obucite svu opremu Božju da se mognete oduprijeti lukavstvima đavolovim, jer nije nam se boriti protiv krvi i mesa, nego protiv vrhovništva, protiv vlasti, protiv upravljača ovoga mračnoga svijeta, protiv zlih duhova po nebesima. Či obucite se u svu opremu Božju da se, jer kaže naša borba nije od krvi i mesa. Borimo se protiv duhovnog svijeta, kojeg mi fizički ne vidimo, ali on postoji.
Da li mi uvijek vidimo u našem tijelu neku bakteriju kad pokupimo? Ne vidimo. Puno je ljudi dok se nije razvila malo medicina, dok se nije skužilo i otkrilo različite bakterije od kojih su zaista prouzrokovane različite bolesti, ljudi su umirali, ali poslije kad su otkrili da postoji bakterija, ne znam, za ovo, za ono, moglo se pristupiti liječenju. To je i u našem duhovnom svijetu. Sve ovo što sam rekao, kada primijetimo ove sve 3 razine, možda neke u svom životu ili u svojoj okolini, mi možemo duhovno početi napredovati samo onda kada to primijetimo. Zato se vraćam na početak moje propovjedi. Vjernici koji traže samo svećenika, a sami ništa ne vide, ne primjećuju i ne bore se. Ja vas potičem da pazite na ove 3 razine. Sami ćete sebi sačuvati čistoću srca, misli, tijela, imat ćete puno manje duhovnih problema. Ako budete vi pazili na ove stvari, vi ćete duhovno početi rasti. To je kao da kad otkriješ bakteriju. Aha, otkrio si na ovom području se borim, ovo me nadahnjuje, znam protiv čeg se ja borim, što ja to trebam liječiti. Mi imamo, evo Bogu hvala, Gospodin nam je dao i emocije. Mi puno puta emocije zanemarujemo. Isusovci u svom pastoralu kod razlučivanja, pogotovo Sveti Ignacije, govori puno o toj duhovnoj borbi. Nije ni čudo jer on je bio vojnik i onda naravno da to uspoređuje sve sa borbom. Daje se konkretni savjeti. Ne može, kažem vama, problem riješiti ni neki svećenik, ni niko, ukoliko vi sami neke stvari ne počnete. Tužno je i žalosno i čudno kad neko traži kod svećenika pomoć, a ne moli. Što je prvo sunca potrebno? Kad se nalazite u ovakvome borbi, potrebna je molitva. Čime i protiv čega se ti čovječe boriš? Ja pričam ovdje cijelo vrijeme o duhovnim silama koje postoje. Dobre i zle. Kako ćeš ti pobijediti neke ako ih primjećuješ ili te sliječu ili si pod utjecajem? Zamislite, jeste vi kad razmišljali koliko ima dobri ljudi rade recimo na mjestima radnim gdje su sile zla ili sile društva nazočne i ne mogu promijeniti, ne može dati otkaz, a mora preživjeti. Kako se tu zaštititi? Puno je to mene upita znalo stići. Zato takve osobe, bilo koja, ako se želi ostati da napreduje u dobru, ti se moraš opredijeliti za molitvu. I zato je molitva spas. Što moliti? Molim prvo za svjetlo Duha Svetoga. Sveti Franjo, kada je bio na putu svog obraćenja u svojoj najzbunjenijoj točki vremena, kada je tražio odgovore od Boga, kada je proživio rat, zatvor, nema šta nije znao koji je njegov životni poziv, sav je bio izgubljen, otišao je šetati i došao je pred crkvicu Svetog Damjana gdje je onaj križ, išao se pomoliti pred njega. Kako je počeo molitvu? Znate kad mi imamo neki problem, pa onda jedva čekamo da sletimo nekog svećenika ili neku pobožnu osobu pa mu istresemo sve. Ili ako ne, onda barem prijateljici, ako ne, Bogu hvala, danas se sve to može podijeliti na društvenim mrežama i na TikToku. Ja sam tamo, ona postala javna ispovjedaonica. Či ljudi privatne stvari sipaju ovako bez problema. Samo ne mogu dobiti odrešenje. Dakle, i mi smo skloni kad smo u problemima pričat, napumpavati te probleme. Sveti Franjo dolazi pred križ Svetog Damjana i počinje molitvu ovako: O svevišnji silni Bože, prosvijetli tamu moga srca. Zna on da ne može donijeti nikakvu ispravnu odluku ako ti Bog ne dadne svjetlo. To je ono što trebate prvo u svojoj molitvi ako želite zle sile pobjeđivati.
Moli Gospodina prvo za svjetlo. Da prvo možeš prepoznat, čovječe, gdje je tebi opasnost, gdje je zlo, što te odvaja od Boga, zašto se zapravo uopće udaljuješ od Boga. Zato prvo moli za svjetlo. Nemoj prvo doći odmah, daj mi ovo, daj mi ono, daj mi ovo, daj mi ono. Daj mi svjetlo, daj mi duha svog. Gospodin nas ne spašava tako da nam ispunjava željce. Dao nam je instrument da i sami malo se uključimo. Pa ako je imao povjerenja ovih 12, poslat, idite u moje ime, izgonite zloduhe, liječite, navještajte, pa što ne bi dao i tebi sve te milosti da se malo i ti sama odupreš? A ne, ništa ne činim, a kukam ga kukam. Sve se raspada. Pa nije ni čudo ukoliko ne savješ koljena. Kad već izmoliš za svjetlo, moli, brate, malo i zahvaljuj Gospodinu za ovaj dan. Vjerujte mi, postoje ljudi koji preuveličavaju zlo, preuveličavaju križeve. Znam da je život surov, da je težak, ali neki zaista od zla ne vide više ništa. I vole ga napumpavati, vole biti žrtve, vole da su u centru pozornosti, da im neko liže rane i da ih liječi. Svi mi imamo faze teške u životu. Ali, što god da mi se u životu događa, ako ja u ovome danu nisam našao nešto da zahvalim Bogu, ti si sve fulo. Zaboravljaš da ako misliš da ovo tvoj dan najgori, možda si zaboravio da može biti još gori. Može biti još gori. Zato stani malo. Ok, sve mi se događa što se događa, ali valjda postoji nešto lijepo. Ako čovjek ne zna zahvaljivati, on nikada neće ni znat zlo potisnuti od sebe. Neće znat nikada ljepotu prepoznat. To je način kako ćeš raspršiti kad se navuče nad tobom sve mračno, malo unesi zahvale Bogu. Nekad nije lako, ali ok, hvala ti Bože na ovim mukama danas. Ipak sam u svemu ovome vidio sunce. Hvala ti na njemu. Hvala ti na mojoj djeci. Hvala ti na što jest uopće. I na 1000 načina što možeš zahvaliti, a nisi to možda u životu nikada ni pomislio ni rekao, ali važno je da ti imaš na pameti da je tebi najgore. I odmah ću reći javno, oni koji vide samo zlo, ljudi, vama lijeka nema. Vama lijeka nema. Jer vi tu ne priznajete Isusa spasiteljem, sorry. Isus nije dužan nas ozdravljati fizički ovako, onako kako smo to mi zamislili. Nama je važan zdrav duh i odnos s njim. Ali ukoliko ja ne vidim ništa, Gospodin ne može ništa. Jer znate da svako ozdravljenje u Svetom pismu Isus je naglasio, ozdravljam te i vjera te tvoja spasila. Svako kukanje, jadikovanje i gledanje samo u mrtvu točku je znak nevjere. Nemojte se faliti takvom vjerom. Nemojte. Malo pogledajte i te svoje emocije. Zahvaljujte. Kad hoćeš zahvaliti, uzmi od ti nekih emocija ovoga dana. Gledajte samo večeras od 6 sati ovdje do 10 sati večeras koliko će se ovdje emocija promijeniti. Neki ste došli, možda ste bili ljuti jer niste mogli ući u crkvu. Neki ste možda probudili emociju ljutnje jer niste mogli sjesti na svoje mjesto gdje ste htjeli. A možda ćete poslije u misi ili ne znam na klanjanju zaplakat, pa će se probuditi emocija tuge, poslije na slavljenju kod nekog emocija radosti. Znači samo ovdje što će se izdešavati emocija večeras, uzmi tu jednu emociju pa malo moli sa njom. Ako ti je teško, ok, Gospodine, ja imam križ. Boli me, teško mi je. Moli s tom emocijom tuge i boli. Te obuzela radost, moli s tom emocijom. Ključi malo emocije u tu svoju molitvu. Nemoj biti kod drvena Marija, nego moli. I malo optimizma. Raduj se. Čemu? Sutrašnjem danu.
Raduj se sutrašnjem danu. Ja sam stalno, mislim 1000 puta u ovim propovjedima rekao, ko stalno gleda u prošlost, on neće nikad naprijed. Zašto? Pa tebe đavo drži u prošlosti. Evo, sile te tame drže u prošlosti. Zašto? Jer đavo zna da te nešto dobro čeka u budućnosti. Ti moraš vjerovat u budućnost. Moraš vjerovat da je Bog pripremio nešto dobro za tebe. Ako ti stalno gledaš u prošlost, izgubit ćeš ovaj blagoslov u budućnosti, jer sam siguran da je Bog pripremio nešto dobro. I na kraju, pošto smo u ciklusu predavanja o ljubavi, pa malo i slično o ovoj temi, završit ću sa nekim mislima. Večeras ću se obratiti vama koji ste sami. Jadno je kada se vama samcima rugaju. Jadno je kada vam neki kažu zašto se nisi oženio, zašto se nisi udala. Jadno je kada vam kažu kako to da si još uvijek sama. I jadno je kada vam još to kažu osobe koje su u vezi ili braku, a same su. Možda ti govore da si jadna, jer u mnoštvu ponude ne možeš naći nekog partnera ili partnericu. Partner ili partnerica se ne traži samo da nekog imaš u sebe, nego da s njim u ljubavi uživaš. Kako onda izabrati pravoga partnera? Biraj partnera tako kao da rat počinje. Jer kad ideš u rat, to je timska borba. Kad ideš s nekim u rat, želiš pobijediti i za rat biraš najbolje. Biraš najsposobnije, najvrijednije. Nećeš u rat krenuti s nekim ko je ranjen. Nećeš u rat krenuti s nekim ko je slab. Nećeš u rat krenuti s nekim ko je neodgovoran. Nećeš u rat krenuti s nekim ko je u strahu preplašen. U rat ćeš krenuti samo s najboljim jer želiš pobijediti. I ljubav je timska igra. Pa nadam se tako da i u ljubav nećeš krenuti bilo s kim. Ako u ljubav kreneš s ranjenom osobom, nesigurnom, neodgovornom, plašljivom, ta osoba će te unazaditi u ljubavi. Ti ljubav nećeš nikada punoj razini doživjeti. Ne boj se birati najbolje. Za nekog dobroga partnera ili partnericu potrebno je možda i neko duže vrijeme. Ne boj se čekati. Bolje ga i kasno pronaći, pa barem neki kratki period u životu s njim uživati, nego trčati kao mlad u vezu samo da možeš reći da nekoga imaš, a zapravo si ulovio neku bolesnu osobu. Nemojte dopustiti da osobu koju ste vi birali, koju ste vi požurivali, da vam u ljubavi sve unazadi, a još možda da vam ljubav ogadi. Amen.